Dobar dan iz Washingtona. Dobrodošli u emisiju Glas Amerike News Flash. S vama u studiju Žorž Crmarić. Slijedi pregled vijesti. Američki predsjednik na putu je za Washington nakon današnjeg sastanka s češkim predsjednikom Václavom Klausom u Pragu, gdje je jučer zajedno s ruskim predsjednikom Dmitrijem Medvjedevim potpisao sporazum o daljnjem smanjenju nuklearnih arsenala u dvije zemlje. Prema novom startu, svaka će od zemalja imati pravo na arsenal od oko 1500 strateških bojevih glava. Predsjednik Obama je rekao da je riječ o važnom koraku u naporima da se osiguraju svjetski nuklearni arsenali te spriječi širenje nuklearnog oružja. Inače, američki predsjednik sinoć se u Pragu na svečanoj večeri sastao s predsjednicima i premijerima 11 zemalja Srednje Europe. Jedna od uzvanica bila je i hrvatska premijerka Jadranka Kosor. Kako je objavila Bijela kuća, čelnici srednjeevropskih zemalja čestitali su američkom predsjedniku zbog potpisivanja sporazuma s Rusijom. Njihovo je stajalište da bolji američko-ruski odnosi otvaraju vrata poboljšanju odnosa između država Srednje Europe i Rusije. Na svečanoj večeri bilo riječi i o sigurnosnoj problematici te o misiji u Afganistanu. Čelnici bivših komunističkih država, a danas članica NATO-a, izrazili su važnost zajedničke politike prema Iranu, kao i potrebu da Zapad i dalje radi na stabilizaciji Balkana. Uoči Washingtonskog samita posvećenom problemima nuklearnog naoružanja u svijetu, vijest iz Izraela da je premijer Benjamin Netanyahu otkazao dolazak na sastanak na vrhu sljedeći tjedan. Izraelski dužnosnici obrazlažu da je Netanyahu otkazao sudjelovanje zato što se očekuje da će zemlje poput Egipta i Turske iskoristiti ovaj događaj za napade na Izrael, odnosno njegov nuklearni program. Američka administracija pozvala je na uspostavljanje mira u Kirgistanu, gdje je oporba tvrdi da je preuzela vlast. Bijela je kuća objavila da predsjednik Obama prati događaje u ovoj zemlji te da je pozvao na obnovu mira i reda u skladu s demokratskim načelima i poštivanjem ljudskih prava. Nakon dvodnevnih uličnih nemira širom Kirgistana, u kojima je zbačena vlada, predsjednik države Kurmanbek Bakijev izjavio je za ruski radio da se neće predati. Kako se javlja iz ove srednjeazijske države, protivnici predsjednika države, odnosno oporba, kontroliraju većinu zemlje. Privremenoj vladi na čelu je bivša ministrica vanjskih poslova Roza Otunbajeva. Ona izjavila da je premijer dao ostavku, da je parlament raspušten, te da će ona biti na čelu privremene vlade sljedećih 6 mjeseci dok se ne održe izbori. Oporba dosadašnju vlast optužuje za korupciju, nepotizam i rast cijena. Nova čelnica vlade također je rekla da američka zrakoplovna baza u Kirgistanu, preko koje se opskrbljuje misija u Afganistanu, ostaje otvorena, iako su letovi bili obustavljeni na nekoliko sati u vrijeme izbijanja nemira u Biškeku. Glasnogovornik Pentagona izjavio je da opskrba snaga u Afganistanu nije ozbiljno ugrožena zbog previranja u Kirgistanu. Očekivana životna dob diljem svijeta se povećava. No liječnici primjećuju i jedan drugi trend koji zabrinjava. Nekada su 100-godišnjaci bili rijetkost, no bebe koje se danas rađaju u Sjedinjenim Državama mogu se nadati da će poživjeti tako dugo. Naime, u 20. stoljeću očekivana životna dob u bogatim zemljama povećala se za čak 30 godina, u Sjedinjenim Državama na 78 godina. No neke loše navike skraćuju život. Prekomjerno uživanje u hrani ili konzumiranje nezdrave hrane ili pak nedovoljna tjelovježba i pušenje. Ovakve životne navike povećavaju rizik oboljevanja od raka, dijabetesa, srčanih bolesti i moždanog udara. Znanstvenici sa sveučilišta Harvard i sveučilišta Washington željeli su saznati koliko godina ljudi izgube zbog lošeg stila života. Visoki krvni tlak, pušenje, prekomjerna tjelesna težina, odnosno gojaznost, te visoka razina glukoze u krvi skraćuju život za 5 godina kod muškaraca i oko 4 godine kod žena, kažu autori studije. I time smo došli do kraja emisije News Flash. Budite s Glasom Amerike ponovno sljedeći tjedan, u isto vrijeme.